Bespravna gradnja sve je prisutnija na području općine Medulin, a najnoviji primjer je građevina u neposrednoj blizini najpoznatije medulinske plaže Bjeca. Tim povodom čelni ljudi općine Medulin održali su konferenciju za medije na navedenoj lokaciji. Iako do samog mora sporna građevina nalazi se u građevinskom području za koje je investitor ishodovao građevinsku dozvolu. Da. Prvo je izdala Županija Istarska, nakon toga je kroz rekonstrukciju objekta izdano rješenje za građevinsku dozvolu prizemlje i terasa na krovu. Tako je prvu i drugu etažu investitor bespravno sagradio. Gledajte, ovdje se nalazimo na prvom redu do mora, građevinska dozvola je ishodovana, počelo se graditi pod građevinskoj dozvoli i u jednom trenutku se odstupilo. Kad se odstupilo građevinske dozvole, mi smo tu reagirali i pozivali građevinsku inspekciju koja je zatvorila gradilište i unatoč zabrani radova, radovi su se nastavili. Znači, gradnja mimo građevinske dozvole znači da se na taj način investitor prejudicira da će biti građevinska dozvola ishodovana, a do tog trenutka on takvu građevinsku dozvolu nema. Investitor je u međuvremenu službama općine Medulin uputio zahtjev za izmjenu građevinske dozvole za gradnju prve i druge etaže. Bespravna gradnja je ogroman problem u općini Medulin. Općina Medulin će poduzimati, nastavit će poduzimati sve korake radi sprječavanja bespravne gradnje. U tom cilju doneseno je na općinskom vijeću čitav niz odluka koji idu ka sprječavanju, odnosno umanjenju daljnje bespravne gradnje u sprječavanju takozvanih manipulacija unutar prostora, dakle gdje se na konstruktivan i odnosno kreativan način dolazi do izbjegavanja propisa koji su kreirani od strane općine i države. Konferenciju za medije pratili su sa strane i predstavnici investitora s odvjetnikom koji su pokušali dati svoju stranu priče, iako na novinarske upite nisu imali odgovor na pitanje zašto su krenuli u izgradnju prve i druge etaže, iako nisu imali rješenje za izmjenu građevinske dozvole. Problem bespravne gradnje izražen je i na području Kamenjaka, gdje je utvrđeno 300 bespravno izgrađenih objekata. Na Kamenjaku ima 300, na Kamenjaku smo čak počeli i uklanjati kamp kućice sa zaštićenog područja i kroz agrotehničke mjere doveli smo odluku da se humusni sloj ne smije uklanjati u dubinu 30 cm jer to prejudicira izgradnju temelja i svih tih ostalih stvari. Na poljoprivrednim zemljištima ne smije se raditi niti betonski zidovi ili od blokova betonskih. Više o temi bespravne gradnje na području općine Medulin donosimo u sutrašnjem izdanju Medulinske kronike u 20:30.